Ja se nadam da će i Marica isto biti veliki, veliki hit kao što je i bižuterija još uvijek. Evo i dan danas ja sam bižuterijom. Počinjem svoje koncerte, nadam se da će sad to mjesto uzest i preuzest Marica. Čini se da počne 10 dana preko video pregleda na YouTube-u. Tako, u stvari stavila sam, nakon melodije Edona, stavila sam live snimku, to je live snimka. Snimili smo i spot, prije par dana Franjo Matković je radio spot i nadam se da će izaći uskoro par dana da ćemo na premijeru, ali bit ćete naravno obavešteni preko društvenih mreža. Puno emocija u toj pjesmi, opet sam prišao sam u drugi put. Da, mogu da sam, da. Pa tako donosi sreću. Neko me je pitao nedavno kad ćeš mamu spomenuti. Mama je uvijek tu, mama i tata su naravno uvijek tu, a i mama mi donosi sreću. Ona kad ide sama na koncert, uvijek bude ludila. Tako da sam joj rekla malo prije, mama, od danas ideš sama u spomenuti. Na turneju, ljetnu ulogu. A nakon ljetne će biti opet veliki koncerti, Zeta, Sarajevo, Slavci. Ono smo igrali dva dana, to idete kate, doslovno su pravi. Je. Ja sam sad fokusirana korak po korak, tako nekako Zetra, 2.11. a onda 12. mjesec, a nekako tek sam u 7. mjesecu, ali znam da će to sve skupa proleti i da ću nekako, tu sam sad, na Bini sam, u velikoj dvorani sam opet stres. Iako je večeras bio stres, bez obzira gdje sam, bilo 4.000 ljudi, 10.000 ljudi, 400 ljudi, uopće nije bitno gdje se pjeva. Ja bih idem punim srcem. Evo sad ću. Uvijek idem punim srcem i uvijek dam srce. U Saru te vežu zapravo velike emocije, tamo se počela s magazinima, imala velike emocije. Tako je. Pa, toliko volim pjevat u takvim dvoranama, koncertnim dvoranama, tamo je najljepši zvuk. Tamo čuješ svaki ton koji otpjevaš i to je ljepota takvih, takvih prostora. Nadam se. Znači da bi genijalno, slažemo, već se bavimo naravno s tim. Miloš Šarović koji radi moju turneju, Minu srca tvog, radit će režiju i za odlazeće koncerte u Sava centru. Tako da smo puni prijatelji. Napora, ljetni tempo te čekao će biti bar malo u sezoni uznavati. Pa, sljedeći osmi, pa ćeš to uspjeti par dana za sebe? Pa, ne znam. Ne znam baš, ali uopće ne znam, sviramo negdje 23. možda dečki bolje znaju nego ja. 23. ovo na moj rođen, na cijelu. Jer sviramo negdje. Da. Sviramo. Ali proslavit ćemo s publikom ovdje šta je još jedno rođen. Znači mjesto da ono ovako. Pa ovo ljeto je jako radno, smo zauzeti, jako puno se radi, ali ostavili smo vrijeme za odmor početkom 10. mjeseca. Desetak dana odmoriti, pripremati za koncert u Sarajevu, za cenu i za sve koncerte koji su dogovorili do kraja. Da, to je bio, znaš, samo da neki nisu vjerovali u tvoje pjesme i to večera su ih možda najjače ikad pjevali s tobom. Mislim da si sva šta... Pa to sam i rekla, ima i pjesama koje ja nisam, moram priznat, vjerovali, to je ovo, Mi do srca tvog, ja sam tu pjesmu prvi put čula, rekla sam, još šta je, ali ono, mladost, ludost. Ali da, tijekom karijere sam se naslušala stvarno ružnih stvari po pitanju mojih pjesama, vidite kako publika u stvari te pjesme voli i koliko, ono što je najbitnije, koliko te pjesme traje. To je... Dobro je, štitjač držimo pod kontrolom, srce isto sluša, sretna sam i sam. Hvala ti, evo, žuri s njima, slikaj se. Evo! Come on.